Vukovar nije samo dolina suza, već i dolina blagoslova koja će postati mjesto sretnijeg suživota. U tome mu pomažu dvije manje kršćanske zajednice, istražila je Petra Pajdaković-Ebek. Ova mala kućica u centru Vukovara već 2,5 godine okuplja vjernike evanđeoskih denominacija. Crkva Božja i Kristova crkva 2 puta tjedno organiziraju zajednička bogosluženja i čitanja Biblije. Toliko toga je urađeno u smislu obnove kuća, stambenih jedinica ovoga grada, ali ono što duboko u dušama, u biću svome nosimo kao suradnici evanđelja je da još uvijek su tragovi svježi u dušama ljudi. Vukovarci imaju pravo na ono bolje. Toliko je ovdje bilo patnje, suza. Mi smo uvjereni da transformacijom koja snagom evanđelja se treba dogoditi ljudima je moguća i neka se ona događa. Želimo vidjeti mladost mijenjanu, želimo vidjeti ljude promijenjene. Kako bi ranjenom gradu donijeli poruku mira i ljubavi, pokrenuli su projekt pod nazivom Dolina blagoslova. Riječ je o glazbeno-pjesničkim susretima koji se održavaju jednom mjesečno, a otvoreni su za sve građane bez obzira na nacionalnost ili vjeroispovijest. Mnoge stvari na neki način odvajaju ljude jedni od drugih, a poezija i glazba ih povezuju. To je jedno najlakše sredstvo. Stoga nam je na srcu i meni osobno da ovaj grad za 10 godina bude grad koji će biti duhovno bogat, ekonomski u jednom procvatu, grad gdje će ljudi pružati ruke dobrodošlice jedni drugima, gdje će mnoge suze biti obrisane i gdje će na kraju uistinu ovo mjesto biti dolinom blagoslova. Da vjera može pomoći zacjeljivanju rana i promjeni života, svjedoči gospodin Ivica, koji je nakon zarobljavanja u Borovu bio zatočen u logoru u Mitrovici. Da nisam došao u crkvu, ja ne znam kako bi kome oprostio to što sam prošao, ali sad sam drugčiji čovjek, drugi odmah, kao da sam se ponovo rodio. I ja sam se ponovo rodio. I ne mrzim nikoga, sa svima sam dobar, svaku, mislim, cijene, poštuje me, vidi da sam drugi čovjek, da nisam onako više agresivan, da nisam, ali ja to ne bi više podneo da nisam došao u crkvu. Ja sam bio dosta agresivan čovjek, volio sam se potući i svašta. Ideja Doline blagoslova je i povezati mlade ljude, pružiti im kvalitetan sadržaj te ih osnažiti za zajedničku suradnju. Svi građani Vukovara su pozvani da također daju doprinos tim susretima. Dakle, ako neko ima nekakav talenat, bilo pjesnički, glazbeni, on je slobodan doći i dati doprinos. Pomirenje i suživot potrebno je širiti i izvan granica crkve, pa vjernike potiču i na sudjelovanje u projektima nevladinih organizacija poput Europskog doma Vukovar. Program Prostor za djecu i mlade pomaže školarcima u svladavanju nastavnog programa i tako povezuje djecu koja su u školama odvojena prema nacionalnosti. Mi nastojimo djeci pomoći u pisanju zadaća, u svladavanju određenog gradiva koje im ide otežano. I primijetili smo da je to nekako najčešće matematika i strani jezik. Ali ono što je vrlo zanimljivo, kolega zajedno sa kojim ja radim i vrlo dobro surađujemo, mi smo različitih nacionalnosti, ja sam konkretno hrvatske, kolega je srpske nacionalnosti i upravo bih htjela reći da se na tom našem zajedničkom projektu vidi koliko je moguće zajednički dobro surađivati i isto tako raditi sa djecom mješovitih nacionalnosti. Iz doline suza u dolinu blagoslova kap po kap i Vukovar će postati mjesto sretnog suživota, poruka je ove male zajednice vjernika.